Sveti Nikola danas je posjetio mostarsku pedijatriju te izmamio osmijeh mališanima i njihovim roditeljima. Kako ste? Dobro, kako ste? Kako si dječaše? Jesi mi dobro? Bravo, znaš ti ko sam ja? Ko? Sveti Nikola. Šta na Sveti Nikola danas je djeci? Poklone. A koji je ovoj djeci? Dobro ili zločasto? A jesi ti dobar? Već tradicionalno naše kolege s radiotelevizije Herceg Bosne i portale Hercegovina In na kliniku za dječje bolesti dobili su Svetog Nikolu i na ovaj način bar malo uljepšali mališanima bolničke dane. A dobro srce je pokazala i fitness instruktorica Ana Marija Penava, koja je za pedijatriju donirala medicinski aspirator, a Mario Primorac, predsjednik udruge Mala kapela iz Esena, pidžamice za djecu. Pa ja sam već prethodnih godina, evo s obzirom da je ovo treća godina kako organiziram ovu humanitarnu akciju, rekla da se jedan osmijeh djeteta ne može platiti ničim. Pa mislim da je suviše su bilo kakve riječi, evo kad smo prošli kroz odjel i kad smo vidjeli njihove osmijehe i koliko su oni sretni, mislim da je to motivacija evo i nama i za iduće godine, ali i svima onima koji žele i koji mogu pomoći pedijatriju Mostar da se odazovu ne samo u mjesecu prosincu, nego evo i tijekom cijele godine da ih malo pogledamo. Ove godine kao i niz prethodnih godina organizirao dolazak Svetog Nikole na odjeljenje. Vidjeli ste naše raspoloženje i ponašanje, a i djeca se svakako raduju. Sveti Nikola je zaštitnik, jel tako, djece mornara. Sveti Nikola osim poklona dječici je poželio brzo ozdravljenje, te da ih sljedeće godine pokloni dočekaju u njihovim domovima. Sva djeca su naravno dobra. Jedan popularniji pjesmica u povodu Svetog Nikola je Sveti Niko, svijeto šeta, traži djecu svoju. Ali traži djecu svoju ne samo u domovima, evo tražimo ovdje u bolnice, nažalost, gdje uvijek ima dječice i sigurno da nisu mogli ostati kući, ulašiti svoje čizmice, da dobiju darove svoje kući. Ali evo Sveti Nikola zajedno sa svojim prijateljima se potrudio da dobiju darove ovdje u bolnici. Svima sam poručio, iduće godine dolazim u domove, ne želim ih više vidjeti u bolnici. A kroz cijelu godinu dobri su bili i mališani naših kolega s radiotelevizije Herceg Bosne, pa je tako Sveti Nikola svratio i do naših vrata. Uz prigodni program podijeljeni su paketići, a dječica nisu krila oduševljenje. Je li došao Sveti Nikola jutro? Da. Jesi li dobila neki poklon? Mhm. Šta si dobila? Dobila sam dva plastelina i jedno kinder jaje. Marina, jesi li slušao, jesi li dobio poklon od Svetog Nikole? Jesam. Šta si dobio? Motor. Motor? Jel ti se sviđa poklon? Da. Povodom Svetog Nikole, djeca iz gradskih vrtića Mostar su bila u obilasku naše redakcije te gostovala u radijskom programu. A nakon što su okušali čari novinarskog posla, u posjet im je stigao i Sveti Nikola, koji ih je darivao slatkišima i poklonima. Prema legendi, Sveti Nikola bi razveseljavao dječicu koja nisu odrastala u izobilju, te bi im ostavljao poklone u njihove čizmice. Ovu tradiciju darivanja nastavili su roditelji.